ispred Sabora vas čeka stranačka mladež, dakle ispred ulaza su, znamo da je Sabor ograđen, zašto građani i turisti nemaju isti pristup Markovu trgu kao što to ima? Zato što smo ovo službeno najavili za... Gdje su gospodin Kalmeta, gdje su gospodin Kalmeta, Kapulica, gospođa Murganić na listama? Kapulica je tu. Dakle, ajde da se vratimo malo na ovo pitanje trga. Dakle, prije 3,5 godine ovdje je napravljen teroristički napad na Banske dvore. Napravio ga je jedan mladi čovjek koji se zvao Bezuk, koji je ispucao nekoliko metaka u hrvatskoga policajca Oskara Fjurija. Svi ovi koji godinama nastoje otvoriti pitanje zašto su ograde na Markovom trgu, nisam čuo da su jedan put pitali kako je Oskar Fjurija. Da se oporavio? Da li možda ima gelere još uvijek u svom tijelu? To pitanje nikad nisam čuo. Čuo sam razno razne ljude i razno razne članke nekih potpuno bizarnih i neosobito pametnih komentatora koji su ovo komentirali, koji vjerojatno nikad u svom životu nisu pokušali doći do kancelara Amta u Berlinu, nisu pokušali ući u Downing Street broj 10 u Londonu, nisu vidjeli kako izgleda prilaz recimo sada u Faubourg Saint-Honoré, gdje je ulaz u predsjedničku palaču francuskog predsjednika Macrona. Svi ti objekti diljem svijeta, jesu li to vlade, jesu li to predsjednički uredi, su u konačnici zaštićeni. Apropo, šta ne otvorimo Pantovčak gore, pa nek se ljudi šeću do ureda Milanovića. Imamo, i koja je razlika? Tamo je sve zatvoreno i to dobrih 200 metara od ureda, niko to ne spori već 100 godina. Dakle, mi smo ovdje bili suočeni sa terorističkim napadom. Mi danas ne znamo koga je naučio pucat, komu je dao oružje i gdje mu je mobitel. Imali smo relativiziranje tog terorističkog napada niza političkih stranaka. Prema tome, dok se to sve ne riješi, vodit ćemo računa o sigurnosti ne ljudi, nego hrvatskih institucija.